Otac je 2 puta stariji od sina. Prije 10 godina bio je 3 puta stariji od sina. Ako godine sina označimo sa x, a godine oca sa 2x, jer to imamo u zadatku. Otac je 2 puta stariji od sina. Prije 10 godina bio je 3 puta stariji od sina. Znači, godine oca prije 10 godina su 2x minus 10, a godine sina su x minus 10. I sada imamo jednu linearnu jednadžbu koju lako postavimo i riješimo. 2x minus 10 jednako 3 puta x minus 10. Kada smo riješili linearnu jednadžbu, dobijemo da je x 20. To su trenutne godine sina, a onda se 10. Znači trenutne godine oca su 40.